Mi slušatelji Prvog Karlovačkog, dobrodošli u još jednu emisiju Zlatne godine. S nama u studiju danas Sabina Angelina Latin, predsjednica udruge Starka. U gostima je dovela gospodina Antuna Šlata, voditelja prijavno-dojavne jedinice Zavoda za hitnu medicinu Karlovačke županije. Gospod, lijepi pozdrav, dobar dan, dobrodošli u program Prvog Karlovačkog. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, Sabina, ja prepuštam riječ vama, gost je vaš, idućih pola sata u Zlatnim godinama u programu Prvog Karlovačkog, pa izvolite. Hvala vam. Dobro jutro, dobar dan, pozdrav svim slušateljima Radio Karlovca i jedno veliko hvala gospodinu Šlatu što ste se odazvali i pristali danas doći biti naš gost. Tema je vruća, kao i ovo vrijeme vani, jel? Hitna medicina, kažem vruća, zato jer je ovo vrijeme obično povećano sa porastom aktivnosti vaše službe. Pa eto, za početak jedno pitanje, jel imate dosta posla? Imate? Ima. U ljetnom dobu se većinom poveća, jer je veliki protok ljudi kroz Karlovačku županiju i onda puno više posla ima. Pokrivate cijelu županiju? Cijelu županiju. A po potrebi? Cijelu Karlovačku županiju, po potrebi, ako treba, izađemo i drugim županijama na ispomoć, kao i oni nama, ako se takve stvari dese. I tokom ljeta imamo jedan tim dislociran u Krišpolju, gdje pokrivamo dobar dio autoputa radi turističke sezone. Znači, posla ima. Recite nam, eto, još jedno onako važno pitanje. Kad se zove hitna? Dakle, mi svi pričamo o hitnoj. Idem na hitnu, zvaću hitnu. Kad se, u kojim situacijama se treba zvati hitna? Ajmo to ponoviti. U pravilu, hitna se zove kada čovjek ima životno ugrožavajuće stanje. To je iznenadni bolovi u prsima, otežano disanje, prometne nesreće, padovi s visina, velika krvarenja i neke velike ozljede. Ubodi, možda alergije? Alergije, velike alergije, baš prave alergijske reakcije. Tu smatramo kad čovjek ima velik osip, problem s disanjem, kada ne može disati ili tako nešto, ne baš ubod, primjerice, osipa je malo teklo, za takve stvari u biti služi doktor opće prakse. Da, nego kada to postaje teška alergijska reakcija. Mislim, kažem to radi stršljena, znam da malo pa i ja nekog vozim na injekciju, jer počinje oticati čovjek i većinom sve više tih reakcija na ubod stršljena. Alergijskih reakcija kod uboda, prave reakcije se dešavaju u roku par minuta. I to zbilja onda dolazi do oteženog disanja, čovjeku padne tlak, što u narodu kažu srušio se u nesvijest, jel, sruši se baš prava alergijska reakcija. A ovo drugo se ide postepeno i duže traje i nije baš životno ugrožavajuće. Znači, čuli smo u kojim slučajevima se treba zvati hitna. Recite mi, puno ljudi, znamo, često čujemo vaše probleme, mnogo ljudi dolazi zapravo na hitnu bez potrebe ili nakon što već nekoliko dana, više dana trpi nekakve bolove i onda se sjeti, idem ja sad na hitnu, nije potražilo pomoć kod svog liječnika. Znamo koliki je to problem hitnoj službi i koliko zapravo otežava rješavanje onih hitnih važnih problema, onda se piše po medijima, čita po medijima svašta, niko ni kriv ni dužan. Ali jel bi prije dolaska na hitnu bilo dobro nazvati, znači ako nisu ljudi sigurni jel to baš ta teška životna situacija, stanje sada kako ste opisali, koje stvarno ugrožava život, jel bolje samo nazvati pa se posavjetovati ili... Naravno, apsolutno nas uvijek mogu dobiti od 0 do 24, dvoje ljudi dala na prijeno dojenoj jedinici i bolje da nas nazovu, jer im ih možemo savjetovati, možemo ih uputiti, ili ako treba mi upućemo onda svoja kola na intervenciju, ili ih uputimo na njihovog liječnika opće prakse, recimo problem su nam veliki subote. Ljudi iz neznanja ne znaju da subotom imate tokom cijelo, praktički cijeli dan dežurne timove liječnika opće medicine. Em nisu upućeni, ne znaju, nisu obavješteni od strane pojedinih svojih liječnika i onda vam svi dolaze na hitno, onda dođu k nama, onda ih mi upućemo njihovom doktoru, a da nas nazovu, mi recimo imamo popis i onda ih uputimo
ako je za doktora opće prakse, da odu u njemu. Ako nije, ili će doći kod nas, ili ako je tako stanje, mi izlazimo na intervenciju, ako je životno ugrožavajuće. Ja ovdje sad vidim jedan primjer suradnje, već evo, prema Radio Karlovcu, budući da vidite popisa imate, lijepo pošaljite radio, oni će to objaviti na svojim stranicama. Da, pa će, nema i problem. Mi ćemo na taj način već širiti informacije, jer stvarno, kao što i sami kažete, većina ljudi ne zna da subotom postoje dežurne ordinacije, jel? Dakle, ovo je jedan primjer, evo, ja sam odmah iskoristila priliku, no o tome ćemo se malo kasnije razgovarati. Što je još važno kod zvanja hitne? Šta je sve važno reći, čuti? Pa, prvo, važno je reći otkud se zove, gdje je potrebna pomoć, šta se desilo, onda svoje ime i prezime ili od pacijenta i obavezan nam je broj s kojeg se poziva. Pozivateljima je to nekad čudno, još šta me pitate za ime, prezime, šta me pitate za broj, zna puknut linija, ako se nama ne očita broj, nekad ne vidimo broj pozivatelja, ako je skriven, ne možemo ih više dobiti. Nekad nam kažu krivu lokaciju, nama treba znači kontakt broj da se možemo njih kontaktirati, da ih možemo lakše pronaći to. Nažalost, ne svi, ali dobar dio pozivatelja, je meni to sasvim shvatljivo, osobe koje su bolesne, sebi su najteži pacijenti i oni su sebi najbitniji i najhitniji. I mi već na drugom, trećem pitanju, ako idemo ili radimo recimo po tom hrvatskom indeksu prijema poziva i kad idemo po pitanjima kako trebamo raditi, dobar dio pacijenta već na trećem ili četvrtom pitanju će se naljutiti, vrijeđati, nekad i opsovati, i onda poklopiti slušalicu i u biti nije tu smo u problemu. Nije toliko hitno, okay. Jasno mi je. Kad je čovjek stvarno bolestan, onda stvarno nema, to i moje iskustvo govori, onda nema ove snage. Ne svađa se, samo mirno, strpljivo čeka. Da, ali, ali ima i puno ljudi koji u panici jednostavno tako reagiraju. Ne možemo ih osuđivati zbog toga, svoj ljudi jasno, to čudi. Jasno, pa naravno. Naravno. Što je sa institucijama, sa recimo domovima za starije, eto mi, ova je udruga koja okuplja domove za starije, koja se bavi pružateljima usluga za starije također na neki način, pa je li imamo tu problema? Dakle, mi smo već pričali, ovdje je bila emisija, bila nam je vaša ravnateljica, gospođa Grba Bujević, u gostima, a i imali smo razgovor s njom, planirali smo jednu edukaciju, širu edukaciju nacionalnu o protokolu i pozivanjima jel, hitne službe, jer je rekla je da tu ima problema, da se šalju ljudi bez dostatnih informacija za daljnju obradu, pa nismo još tu radionicu uspjeli organizirati, ja vjerujem da do kraja godine hoćemo, ali eto, možete nam vi malo više reći o tome, dakle kada jedan pružatelj usluga, kada netko ko brine o više ljudi, pa bio to dom ili ne znam, ili postoji neka druga institucija? Pa što se tiče raznih tih domova za umirovljenike i udomiteljstva, ja sam baš sad izvukao statistiku za šesti mjesec, 20% intervencija nam otpada na domove za umirovljenike i udomiteljstva. To je u biti veliki broj, veliki postotak. Blizu 20, da budem precizni, 18, 70 nešto, ali pa smo ajde zaokružili na 20%. Od toga nam je bila prepoznata samo jedna intervencija crvenog kriterija, što je znači kod nas životno ugrožavajuće, što istu sekundu, istu minutu moramo izaći na intervenciju. 54% je bilo zelenih kriterija, u biti to su intervencije koje bi trebao obaviti liječnik opće prakse, odnosno njihov liječnik. Nažalost, mnogi ta udomiteljstva imaju kao, na papiru imaju ugovorene liječnike opće prakse, ali spada na leđa hitne. Udomiteljstva ili baš udomiteljstva, a domovi? Pa domovi, oni ajde... Mi imamo medicinsko osoblje, da, to jest i njegovatelje. I s njima je lakše surađivati, ipak i kroz razgovor vidimo da i kad naše ekipe dođu na intervenciju, da tu koliko toliko liječnici opće prakse obilaze te pacijente. Recimo, problem nam je
Ono što je meni apsurd da državni dom, odnosno Sveti Antun, više nažalost nema liječnika. Samo je prije bila doktorica, otišla je iz doma i taj dobar dio je sad spao na nas, što je inače ona obavljala tamo. Da. To je s jedne strane apsurd. Problem je, prva stvar je problem naći liječnika. Da. Drugo, prema svim ovim zakonima na samostalno odlučivanje i tako dalje, vi ne možete natjerati sve pacijente da imaju svog liječnika. Tako je. I sada koristiti resurs da bude tamo samo za hitnu pripravnost, ljudi se neće odreći svog liječnika, opće prakse odu u dom. I taj liječnik tamo može lijepo cijeli dan sjediti i gledati, 24 sata raditi, onako ne možeš, i naravno da onda to spada na hitnu službu i na... I onda vam je apsurd, oprosti što vas prekidam, recimo neću reklamirati ni jedan dom, ni udomiteljstvo, ali primjer sad, bez veze ću lupit, ko da imate u Dragniću primjer udomiteljstvo, a pacijent ima doktora opće medicine ili došao iz Slunja u Slunju i ne želi ga promijeniti. I tu je, nalazimo na te probleme, naravno da doktor Slunja neće izaći na, niti može u kućnu posjetu na drugi kraj županije. Jel? I onda, nažalost, to spada preko leđa hitne medicinske službe. Da, onda vi rješavate sve, to je točno. Inače, kad se šalje korisnika, eto, opet vratit ćemo se u dom, što je dobro pripremiti, dakle, ili ako se čovjek zove hitno ili ide iz doma, što je dobro sve, što informacija trebate imati da bi mogli napraviti nekakvu kvalitetnu obradu. Znamo da sad pomalo već ovaj sustav da možete vidjeti hitna nekakve kartone, liječničke podatke od prije, ali još uvijek to ne funkcionira kako treba. Mi ko hitna možemo vidjeti samo u našem sustavu ako smo mi bili prije na intervenciji kod tog pacijenta. Mi znači nemamo mogućnost gledati njegove elektronski, njegovu povijest bolesti i drugo ko bolnice ili to doktor i opće prakse, to nemamo. Šta je nama bitno? Bitno nam je kad dolazimo na mjesto intervencije, bez obzira bio to u domiteljstvu ili u privatnu kuću, da nam se da nam pristup bude osiguran, maknut aute recimo, da nam ne smetaju, imate po hrpu stepenica, cvijeće i to bi trebalo micati, tako trebamo nositi pacijenta i da pripreme onu osnovnu medicinsku dokumentaciju od pacijenta. To je znači zdravstvena iskaznica i bar zadnje njegove nalaze ako je obrađivan nešto u bolnici. Da imamo to pri ruci, naravno nakon što naš liječnik pregleda pacijenta, da onda pogleda i dokumentaciju. Da, podatke nekakve o alergijama na lijekove ili tako nešto. Ili imate vi kakvo pitanje? Ništa. Što je još važno u vašem radu? Pa u našem radu koliko je važno da mi slušamo pozivatelja, toliko je važno da i pozivatelj sluša nas. Šta mu mi govorimo i šta ga ispitujemo. Jel ne ispitujemo, jel se nama razgovara s nekim ko na kavi, nego ispitujemo baš da znamo kako selektira taj poziv u koju hoće biti crveni, žuti ili zeleni kriterij. Nekad imamo da imamo po 5-6 intervencija koje čekaju, pa onda moramo odlučiti koji je prioritet. Nisu sve intervencije istog prioriteta, neko su životno ugrožavajuće gdje moramo odmah reagirati, neke nažalost moraju sačekati. Primjer je li imamo tako dobar dio, provodimo, mislim baš izvuko, oko 50 i nešto intervencija smo imali samo u policijskim postajama. Kad nekog privedu, mi po zakonu ih moramo ići pregledati. Morate ići. Da. Naravno, takve intervencije, ako je samo iz administrativnih razloga, one mogu čekati po nekoliko sati, ali u većinom slučaja to brzo obavimo, ali one recimo nisu prioritet. Prioritet su druga hitna stanja. Znači, kad govorimo o prioritetima, ajmo malo i to razjasniti, jer vidim da to ni na hitnim sustav, nigdje to nikome nije jasno šta zapravo znače ti prioriteti. Vi ste sad rekli crveni, zeleni, imate koliko kategorija? Tri kategorije. Imamo crveni kriterij, to su najhitnije intervencije gdje u roku minute ja kod ispečer moram u roku minute prepoznati crveni kriterij i alarmirati tim, odnosno uputiti kola na tu intervenciju. To su najhitnije intervencije i to nam u veliko pomaže ovaj
Hrvatski indeks prijema poziva, gdje imamo točno strukturirana pitanja i praktički u desetak sekundi do pol minute vi već možete ocijeniti je li to hitnost, crveni, je li hitnost. Ako odgovara na bilo koje od tih posljednjih pitanja pozitivno, to nas vodi da je hitan, puno nam olakšava. Onda imamo žute kriterije di isto izlazimo na intervencije, ali to možemo odgođeno, možemo ih i uputiti da idu sami ako imaju prevoz, ali to u iznimnim slučajevima. Kako se zove, i zelene kriterije, što bi u biti sve bilo za liječnike opće prakse ili da si pacijenti sami pomognu, recimo slomio je prst na ruci, to spada primjer u zeleni kriterij, osoba bi mogla pa god da stane otići sama do bolnice. Ali, i za tri dana. Ne za tri dana, taj dan. Dobro, ali da. Toliko životno ugrožena da. Nije, jel slomila prst. No dobro, znači lomljenje prsta je nekakav treća kategorija, ova da. Druga, to su stanja, nabrojali smo nekakva hitna stanja, rekli smo da je to gušenje, da je to... Ne, gušenje bi baš bilo u crvenu kriteriju, recimo u žutih kriterijima može biti stanje da čovjek boluje od epilepsije pa imao epinapad. Ok. Jel, to, i da dolazi k svijesti, ako je bez svijesti bit će crveni kriterij, zato mi uvijek postavljamo dodatna pitanja. Ako je on imao recimo epinapad pa se počeo normalno se budi i dokazano je da ima epilepsiju, mi ćemo doći, pregledat ćemo, dati terapiju po potrebi, otpeljati u bolnicu, ali tako stanje će recimo biti žuti kriterij. Mm. A recite mi, kod, evo ovo je inače emisija koja je namijenjena dosta uglavnom starijim osobama, osobama starije životne dobi. Što si jedna osoba starije životne dobi, evo kako si može sama pomoći u slučaju što je često visok tlak, niski tlak, hipertenzija, hipotenzija, nekakva hipoglikemija? Prvo će si pomoći da slušaju svoje liječničke opće prakse okay. i upute koje znaju dobro, biti to na... Mi malo mlađi sad, teško poslušamo. I upute, pogotovo u medijima, zna sad tokom ljeta kad su ove vrućine, stalno se vrte i upute kako se oblačiti, kako koju tekućinu uzimati, šta izbjegavati. Prvo to moraju slušati. Drugo, trebali bi znati svoje lijekove, kad šta uzimati. Nažalost, dobar dio ih ne zna. Sami su, sad su zaborave. To je problem. Nekad uzmu, pa neko ne uzme lijek. Zna nam se desi da nazovu da su uzeli duplu dozu, jer zaborave da su uzeli, pa pope opet lijek. I to. Najbolje, ako imaju visok tlak ili to, nek nas nazovu, sve ćemo riješiti. Dobro. Ili savjetom, rijetko ćemo se uplitati, mi kod ispičeri da ćemo reći koju tabletu mora popiti to, ali ćemo riješiti ili poslati tim, ili vidi s njihovim liječnikom, Dogovoriti. Mm-hmm. Naravno, pogotovo dosta naših starijih živi na ovim ruralnim dijelovima van grada i ne može ni doći do svog liječnika. Ne može ni doći i onda često se zna desiti. Joj, znate, ja sam popila tu tabletu, otkud vam? A dala mi susjeda, ona to ima. E, to su oni najveći problemi. Znači, ne na svoju ruku uzimati lijekove, nego rađe nazovite nas, pa ćemo se sve dogovoriti, riješiti pravilnim putem, Mada sam nekako mišljenja osobnog da se to malo susjeda mi dala, kao da se malo smanjilo. Ja se sjećam u djetinstvu, kad je neka susjedi bilo bolje od nekakvog tablete, onda su svi cijelo selo, sve žene u selu su pile tu tabletu, jer je od nje bolje, nema veze od čega boluju, ali sve su htjele tu tabletu i svi su oni dijelili isti paketić lijekova. Čini mi se da to više baš nije tako. Možda jer je teže doći do lijekova ili malo... Ili se manje druže ljudi. Još jedan dobar point, da. Može biti to. Može biti to. I danas manje više si svako ima nekakav tlakomjer doma, pa si mjeri i tlak i može se regulirati. I prečesto mjere. Mi znamo, imamo nažalost dobar dio pacijenata jednih te istih koji nas zovu. Baš u vezi tog tlaka. I masa ih mjeri bez veze tlak. Mi im uvijek kažemo, ko vam je rekao da mjerite? Jo, pa ja, znate da se prekontroliram. Kako vam je rekao liječnik opće prakse? Ako vam je rekao samo jutro, mjerite ujutro. A nemojte mjeriti 20 puta na dan. Nažalost, ima puno ljudi koji to rade. I onda se nesvjesno uzbuđenje i tlak uredno raste. Onda s druge strane, svakakve tlakomjere imaju
ne nosi ih tlakomjeri, bi se trebali jednom godišnje nositi na baždarenje i na servis. Ne nose, onda to zna pokazivati takve vrijednosti da... Da, često ni ne znaju dobro manžetu postaviti. Ni manžetu, pa puno to... toga, ali evo. Dobro, to su sve stvari gdje ima prostora za, za obuku i edukaciju. Ima, apsolutno. Ja samo slušam i planiram kako ćemo šta. Što je još važno za naše starije? Evo, ajmo ponoviti, stalno se o toj vrućini priča, ali opet svejedno vidimo da su, znači, nam ulice i na plus 40. Da, pune, znači, da su ljudi po ulici. Od 12 do 4, 5 izlazak starih ljudi bez preke potrebe da se šeću po vani. Uzima dovoljno tekućine, tu prvenstveno mislimo na vodu, ne gazirana pića, ne kave, jer oni su praktički isto diuretik, slojevito se oblačiti. Što koristiti. Znači slojevito se oblačiti? Znači majica na majicu na, znači, majicu, jer meni to, je to uvijek uzimi, onako. U biti, tanka roba. Jer oni se svi oblače slojevito. Da, ali debelo se oblačiti. Slojevito se oblačiti. Da, oni se doslovce, ja vidim kod sebe u domu, oni sad imaju debele majice. Da, ne, nego znači, upaliti... obuče pod košulju i neku majčicu kratku koja da ga zaštiti, ali to mi smatramo slojevito, mi recimo... takve komade obuće koje su lagane, pamučne, a ne neku debelu majicu, trenirku. Nažalost, to obožavaju trenirke, jakne, vidite ih i sad da se znaju šetati po cesti u jaknama. Starim ljudima slabije cirkulacija, pa im je uvijek hladno, a onda se ubiti i oni u bunde, to je sasvim drugi efekt. Meni je to efekt. Razumljivo, jer evo, mi kad upalimo klimu, sve što u ormaru ima je na njima, tako da uopće ono ne vidim efekt paljenja klime. Ne, to... Oni se, to je ovaj problem. Još nešto što sam još htjela pitati. Kako je sad situacija? Evo, prošle godine sjećam se negdje ovo doba kad su ove prometne gužve, gledali smo one videa kako se ljudi ne miču hitnoj, koliko treba da se probije do mjesta nesreće. Autoput, autocesta, cesta obična, svi stoje, niko ni makac, ni lijevo, ni desno. Je li se to išta popravilo na... Pa, ovisi o situaciji, kako kad. Nekad dođete da se prosto iznenađeni kako vam se svi lijepo maknu na autoput, cesti napravi recimo taj koridor za hitna vozila, ali to mislim da je sve samo kultura, odnosno nekultura vozača. Jel u osnovnoj školi, u autoškoli uči se da se, kad je bilo kakav zastoj na autoput, da se treba lijeva traka u lijevo pomaknuti, desno u desno, da ostane prostor, koridor za hitne službe. Nije tu samo pitanje hitna pomoć, tu i policija i vatrogasci, treba biti taj koridor da kola mogu proći. Bez obzira, jer mi ne znamo kad se vozimo, primjer sad, kod civili se vozimo, idemo na more i došlo je do zastoja. Mi ne znamo je naprijed kakva prometna, je li neka reanimacija, ne znamo uopće šta je. Treba se pomaknuti lijeva traka u lijevo, desno u desno, da bude taj koridor slobodan. Nažalost, dobar dio se ne pridržava, nego se čak ubacuje u taj koridor, misle da... Ali, da i oni mogu proći. Da, ali poboljšanja ima. U odnosu na pred par godina ima. E, to nam je lijepo čuti, to je drago čuti. Koliko je poziva, gospodine Štat, dnevno primite? Ovisi. Nekad, više nekad manje, ali u prosjeku zna biti preko, što se Karlovačke županije tiče, nekad i preko 150 poziva, što je jako puno za našu županiju u odnosu na broj stanovnika. Koje je to doba dana? Kad je najkritičnije? Večer, bolne? Tokom dana, nema pravila. Tokom dana, kasno večer i rano jutarnji sati su nekako najveće opterećenje. Mm-hmm. Jel ovo, po noći zbilja, ovo kad je nešto hitno ili urgentno, ljudi onako spavaju, onda ne, ali tokom dana, do podne je najveći broj poziva, ako je to, imamo do podne. Mm-hmm. Ovdje je zanimljivo, ste donijeli jedan prospekt, hitna medicinska služba. Dajte Sabina, samo na kameru stavite da vide naši gledatelji koji prate ovu emisiju putem Face-a. Da vidimo, evo ga ovdje. To, dajte malo recite o čem je riječ tu. Pa to je riječ u biti uputa. Mi to imamo i kod sebe u hitnoj i u čekaoni. Kada da zovu, zašto se zove hitna pomoć, kako razgovarati s nama,
koja pitanja ćemo mi postaviti, očekujemo odgovor od pozivatelja, kako da se pozivatelj ponaša prema nama, jel što više, što prije on meni odgovori na postavljanje pitanja, ja ću prije primiti tu intervenciju, krenuti na intervenciju. Ima masu puta da ljudi ne objasne gdje stanuju. To je pogotovo ruralna mjesta, a znate, tamo kod Pere. Jel Peru zna cijelo Pere, selo. Desno, jel tako? Da, pa onda... ali ja ne znam Peru, niti to selo. Kod znate gdje je Pera. Onda, onda je, njima je to čudno, ono, joj kako ne, a ne znamo, znate, morate mi reći točnu adresu ili bar neš pobliže i tu imamo velikih problema. Ljudi misle, a svi znaju, a mi ne znamo, morate nam reći točnu adresu da bi vas mogli naći. Kad zovu, oni znaju broj koji zovu, još poznovite im i to, dakle koji broj zovu? 194 ili 112. Prije vas dobiju, pretpostavljam, na 194 vas prije dobiju. Jer ovdje prespajaju, jel tako? Ovdje prespajaju, mislim tu onda zna biti do ovisi ko se tamo javi, zna biti problema, nećemo nešto hitno. I sada čovjek na 112 sve pita od kud zove, šta zove, i onda ga prespoji meni. I vi morate opet. Ja postavim opet ista pitanja. Naravno, pozivatelj je već na rubu živaca, ono, koliko puta ću ponavljati, a trebaju mu kola. To zna, ali to je iz početka često bilo, ali sada znaju kolege iz 112, pogotovo ako je nešto hitno, ako oni služe da je neko bez svijesti ili prometna, da samo uzmu podatke i jave nam. Da je, onda mi kontaktiramo i kola već pošaljemo da se ne sluša dva puta ista priča. Kako ste organizirani? Dakle, koliko je timova, recimo, ajmo, možemo to reći u dnevnoj, jer imate dnevne, noćne, šihte? Stalno od 0 do 24, delamo u turnisima 12.24, 12.48, 8 timova imamo tokom cijele sezone za cijelu županiju, a sad u sezoni imamo dodatna dva tima, jedan taj tur, to zovemo turistički tim u Slunju kao ispomoć, i jedan je u Brinju na autoputu, što pokrivamo autoput od Kapele pa skroz do, iza Žute Lokve, dole do Plasine. Ajde mi prokomentirajte, budući da ste u emisiji, ovdje dosta je ta aktualna priča vezana uz medicinske sestre, odnosno tehničare, odnosno liječnike. Kako Zavod za hitnu medicinu Karlovačke županije stoji sa medicinskim sestrama i liječnicima? To. Obično se ona priča ide, liječnici, oni mladi liječnici, baš doslovno mladi sa fakulteta, dolaze prvo nekako radno mjesto je kod vas, ili tako? Da. Kako vi stojite, dakle, kako Zavod za hitnu medicinu Karlovačke županije stoji? Nategnuto, nategnuto. Mislim, trenutno dobro, da, problem su sad, recimo, imate godišnji, ljudi moraju ići na godišnji, pa krpamo se na sve moguće načine, ali funkcioniramo, za sad je zadovoljavajuće u odnosu kad vidimo kako u drugim ustanovama i službama se rade, nego nemaju toliko osoblja, i to mi smo za sada još zadovoljni, još super. Još se držimo, krpamo se. A jeste zadovoljni plaćama? Da, gledajte, to uvijek može biti bolje, ali nas hitnjake neke druge stvari vesele. Mi imamo onu uzrečicu, to sam već sigurno čuli, jednom hitnjak, uvijek hitnjak. I da, ja kažem da posebni ljudi da rade hitno, to ne može raditi svako. Dođu ljudi, probaju, odu. Ali zbilja oni koji su za hitnu, oni ostaju, ali to nije rad ko u ostaloj medicini, tu čovjek daje i puno više od sebe i puno je drugačije. I ja ono, dođem vam nekad do zasićenja, ali onda se desa neke intervencije koje ono su bile jako teške i psihički i fizički, onda sam neki adrenalin u vama proradi, da vam poticaj za dalje, onda zaboravite već ova stvari materijalna, i to kad nekom spasite život koji je bio zbilja životno ugrožavajuće, tu nema plaći. Da. Za mene, ja. To mogu razumjeti, tako je i kod nas u domu isto, kad neko padne u hipoglikemiju, kad se neko počne gušiti, nekakav napad, pa kad ga vratiš, reanimiraš, onda sve ono, nekako počneš, mislim, vaše situacije su puno teže, nisu uvijek uspješne, nisu uvijek, ali velim, kad ispuni vas, stvarno vas ispuni, neću zaboraviti jedne godine, prvi je bio, išli smo na željeznički kolodvor, djeca se jednom popelo na vlak, pa ga je struja, ali mi smo došli, on je praktično bio mrtav. Nije disao, nije srce radilo, on je imao, mislim da je 14 godina imao, mi smo ga oživjeli na licu mjesta, predali smo ga u Karlovačku bolnicu, odande je transportiran za Zagreb, on je iz Zagreba došao na nogama,
praktički živ i zdrav. Ono, uspjeli smo spasiti, tako neka intervencija je nenaplativa. To nije sve. A recite mi isto, to sam htjela pitati, je li zaživio ovaj model da medicinske sestre zapravo zamjenjuju liječnike? Znamo da su bila doškolavanja i obuke. Ne, sada je krenula, ja ne bih išao tako daleko, ali ne znam kako će se to uopće rasplist. Sada su krenule specijalizacije iz hitne medicine za medicinske sestre i tehničare. To je krenulo evo pred mjesec dana. Krenule su te specijalizacije, ali to će sad dugo trajati. Mislim, dugo trajati dok svi prođemo te specijalizacije, vremenski će potrajati, ali ide, krenulo se. Super, ajde. Je li imamo još kakvo pitanje? Što se mene tiče, nema. Koliko vremena još imamo? Vremena, ja tu, smo na samom, na, tu smo na samom kraju. Na samom smo da. Kraju. Da. Pa evo, ja ću zamoliti gospodina Šlata, ako još nešto smatra važnim reći, za što bi vama olakšalo posao, bilo kakav vid suradnje, kako mi kao civilno društvo možemo pomoći, kako mogu pomoći mediji, eto Radio Karlovac tu, je li ima nešto osim ove ideje da se svaki tjedan, da se napišu dežurni liječnici preko vikenda? Pa to u biti proba dobiti svog doktora opće prakse, nas pacijenti znaju zvati, što nam puno vremena oduzima i mi se u to apsolutno ne smijemo ni želimo petljati u njihovu kroničnu terapiju. Oni bi neš mijenjali, mi ko hitno s tim nemamo apsolutno ništa. A mi znači kažemo, i toga ima. Nima i toga. Mi, ja njima uvijek kažem, mi smo ovdje ko vatrogasci da gasimo požar. Ako imate visok tlak, naš liječnik će ga srušiti, ali vam neće mijenjati terapiju. Onda veliki problem su nam vikendi, noćne, zubobolje. Svi misle da je to posao hitne, apsolutno zubobolje ništa. Nažalost, u Karlovačkoj županiji tokom noći i nedjeljom nemate uopće dežurnog stomatologa, nego moraju ići u Zagreb, sve spadne na hitnu, onda dođu nama, ja znam reći, a to vam je ko da auto peljate vulkanizeru, a pokvario se motor. Jel ga vozite automehaničar ili vulkanizeru? Pa nas tako čudno gledaju, rekao ljudi, ali mi sa zubima zbilja nemamo apsolutno ništa. I onda tu su znaju biti prepucavanja, onda inzistiraju na lijekovima, ali to onda naši liječnici rješavaju. Svi bi antibiotik za zubobolju i takve stvari. I to nam je evo jedan problem. Da zube rješavaju stomatolozi, zubari, a ne hitna medicina. Da, i ovo sa neimanjem dežurnog stomatologa za ovakvo jedno područje, to je ozbiljan problem, da. Dobro, evo mi smo došli do kraja emisije, jel tako? Jesmo. Ja vam mogu još jednom zahvaliti što ste pristali doći, malo nam pojasniti kako hitna funkcionira. Evo, zamolit ću sve slušatelje, sve koji su nas slušali, da malo ozbiljno shvate ove upute, pogotovo ovo micanje na autocesti ako ste sudionik u prometu. Ovaj letak ćemo proširiti, malo podijeliti, tako da si ga ljudi mogu malo i pregledati i još pročitati što na njemu piše. Hvala vam. Nema čemu. I to je to. Hvala još jednom na dolasku. Hvala ako vam na pozivu. Bude bilo kakvih ideja za razvoj da možemo pomoći, eto mi smo tu. Hvala lijepa, evo poštovani slušatelji u programu Prvog Karlovačkog, bilo ovo još jedno izdanje emisije Zlatne godine. Sabina, mi se vidimo, čujemo idući mjesec, istina godišnjem u 8. mjesecu. Za 2 tjedna se vidimo. To je druga emisija, ali u emisiji tako Zlatne godine, ali tako. U Zlatne godine smo u 8. mjesecu. Godišnji je što? Ama negdje bi trebao biti. Fajn godišnji. Hvala vam lijepa, lijepi pozdrav i do slušanja. Ovo je Prvi Karlovački.